Iz osnovnog državnog tužilaštva juče su saopštili da su završili uviđaj, da su izuzeli tragove sa lica mjesta, uputili ih na vještačenje, kao i da su izuzeli video nadzor. Oni su kazali da još uvijek nije utvrđeno da li i što nedostaje od stvari koje se čuvaju u depou Višeg suda, jer još uvijek nije završen popis. Podsjetimo, i predsjednik Višeg suda Boris Savić ranije je kazao da će popis potrajati zbog velikog broja dokaza predmeta koji se tu čuvaju. Međutim, iako su iz tužilaštva juče kazali da još uvijek ne znaju da li je nešto ukradeno, tu informaciju sa javnosti je sinoć podijelio ministar pravde Marko Kovač. On je kazao da iz depoa nedostaje 19 komada vatrenog oružja koji su bili dokaz u postupcima koji su pravosnažno okončani i onima koji nijesu. Kovač je kazao da ima dozvolu nadležnih da podijeli ovu informaciju, da predmeti nijesu povezani, ali i da je rano govoriti o motivima počinilaca. Neke od detalja istrage juče je saopštio i direktor uprave policije Nikola Terzić. On je kazao da su uspjeli da pronađu kombi za koji se pretpostavlja da su ga koristile osobe osumnjičene za prokopavanje tunela i obijanje depoa. Međutim, tih šest osoba za kojima tragaju istražni organi, kako je rekao, još uvijek nije identifikovano. Također, i zamjenica predsjednika Višeg suda Vesna Kovačević juče je govorila o ovom slučaju. Ona je kazala da u depou Višeg suda nema kamera, ali da kamere pokrivaju dio do ulaznih vrata, a da se ta prostorija svakodnevno provjerava. Ono što je također važno pomenuti za ovaj slučaj jeste i da tužilaštvo ispituje ko je dao dozvolu premijeru Dritanu Abazoviću i ministrima pravde i unutrašnjih poslova Marku Kovaču i Filipu Adžiću da u srijedu obiđu mjesto gdje je prokopan tunel. Ovaj slučaj problematizuju i u Demokratskoj partiji socijalista. Oni su najavili da će podnijeti krivičnu prijavu zbog, kako tvrde, kontaminacije dokaza.